Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Ja sam Danijela Femić, psiholog sam u Centru za djecu sa posebnim potrebama. Uz to radim i u savjetovalištu za mlade i na programu roditeljstva. Roditeljstvo je program koji traje u našem domu zdravlja već 2 godine i ovo je 4. generacija. Danas ćemo dodijeliti certifikate za 13 roditelja. Ono što ja mogu da kažem je da ovaj program je zaživio, živi i dalje, jako uspješno se to sprovodi. Naravno, ja bih voljela da negdje ljudi u Bijelom Polju imaju priliku da čuju i iskustva roditelja koji su prošli ovaj program, jer mislim da je to glavno mjerilo našeg uspjeha. Program roditeljstva traje 3 mjeseca, sastoji se iz 12 sesija, sesije traju po 2 sata i održavaju se jednom nedeljno. Program roditeljstva je nešto što nas upućuje na novi vid vaspitanja koji je nenasilan, gdje nema primjene nasilnih metoda kao što je prut, kao što je udaranje djece na bilo koji drugi način. I mogu da kažem da su roditelji u velikoj mjeri primijenili principe ovog programa i da ih sprovode nakon programa, jer mi naravno ostajemo u kontaktu i posle toga, jer mnogo bitno je da se ovaj program pokazao održivim i posle završetka sesija i završetka tog tromjesečnog procesa. Pa kao što sam već rekla, 13 roditelja je prošlo ovaj 4. ciklus. Ja uvijek kažem, to nije samo 13 roditelja, to je 13 porodica, zato što se cjelokupna porodica u toku programa uključuje ovaj program, pa se to prenosi i na mame, tate, bake, deke i ostale koji su u kontaktu s djetetom, zato što je mnogo bitno da dijete ima funkcionalnu porodicu u kojoj odrasta i da ta funkcionalna porodica dijete odgaja i vaspitava na nenasilan način. Ja bih ipak rekla da su ovo roditelji koji su toliko svjesni da postoje drugi vidovi vaspitanja, da žele da nauče nešto novo i da ovo su tipična djeca. Ovo nisu djeca koja imaju problem, već tipična djeca, a kod svakog tipičnog djeteta i uopšte odrastanju svakog djeteta je potrebno raditi neke određene korekcije i raditi na tome da se dijete odgaja i odrasta prosto neku osobu koja ima lijepo okruženje.